Prva stanica je Gospić, prvi put u Lici susreće se najjači pječari Hrvatske i ekipa iz Deadlifta. Međunarodno natjecanje Lika Rux Power 2015. do sada okupljen rekordan broj natjecanja, preko 90, točno 97 natjecanja će biti. I eto, prepustio bi mikrofon domaćinu Mariju Rukavinu da nastavi dalje sa protokolom. Dobar dan i dobrodošli. Bit ću jako kratak jer nervoza je velika. Želim svima dobre liftove, bez ozljeda i ne znam, blokada. I želim najaviti par riječi da načelnik Petar Karpović. Hvala lijepo, ja ću isto kratko. Evo, hvala lijepo, ja ću kratko poštujući vaše vrijeme. Ovdje je s nama i naš župan Ličko-senjske županije, gospodin Dulić, njega isto pozdravljam. On je nekad išao u teretanu, ja nisam, možda je bolje upoznat. Evo, hvala vam lijepo na pozivu. Evo, preko Marija i Rux kluba sam bazično upoznat sa vašim sportom. Znam da to nije samo sport, nego to je jedan način života koji traži puno i odricanja, treninga, vojnog momenta, financijskog. Nadam se da grad Gospić i naš domicilni klub dobro surađuju, kao što čitamo, imaju i izvanredne uspjehe. Vama domaćima i svima vama gostima želim ugodan boravak u Gospiću i neka danas pobjede najbolji. Hvala vam lijepo. Hvala. Evo, budući da grad Gospić i županija Ličko-senjska ima jako dobro sluha za razvoj sporta u ovom kraju u powerliftingu, zamolio bih gospodina glavnog tajnika Saveza, Dražena Moslavca, da uruči prigodne darove. Hvala lijepo i svako dobro vam želim. Evo i za kraj zamolio bih predsjednika Hrvatskog powerlifting saveza, gospodina Škopeca, da otvori natjecanje. Dobar dan svima, da vas pozdravim. Znači, šta želim svima natjecateljima? Uspješno dizanje, organizatoru, čast organizaciji, idemo se natjecati.